Što boja urina govori o vašemu zdravlju i itekako može pokazivati na izuzetno teške bolesti i oboljenja. Puno puta neobične boje u urinu mogu biti uznemirujuće. U određenom broju slučajeva rekli bismo da situacija nije previše problematična, međutim određene boje urina su itekako veliki problem. U današnjoj emisiji ću vam sve objasniti zapravo toga tipa, o čemu itekako morate voditi računa, i na kraju emisije ću vam dati jedan specijalni savjet kako ćete prirodno rješavati probleme sa recimo infekcijama mokraćnog sustava. I kada razmišljamo, možemo reći da pigment zvan urobilin ili urokrom uzrokuje žutu boju u mokraći. Bubreg filtrira ovaj nus proizvod iz krvotoka i uklanja ga iz tijela mokraću. Što više pijete tekućine, svjetla je boja ovog pigmenta u mokraći, a što manje pijete, ta je boja sama jača. Hemoglobin, mioglobin, bilirubin i mokraćna kiselina dugri su pigmenti prisutni u našemu tijelu koji također mogu promijeniti boju vašega urina. I kada govorimo o zdravoj boji urina, ona će se kretati recimo od svijetlo žute do recimo boje samoga jantara. Ukoliko recimo više mokrite tijekom jednog dana, recimo možda ste pili više vode, vaša će boja urine biti svijetlo recimo žuta, čak će biti lagano bistra, što je generalno u redu situacija. Isto tako razmišljamo, blijedo žuta boja ili nalik limunadi, to je izvanredna boja za vaš urin. Ako imate zlatnu boju urina, možda ćete biti malo dehidrirani. Samo uzmite više vode i nemate razloga za brigu. Pijenje više tekućine može dovesti stanje u normalu. I to ono što sam zapravo htio reći, kada je boja urina onako žučkaste, ono baš zlatne boje, moguće da vam jednostavno treba više vode u tijelu, pa pijući više vode ćete to vjerojatno stabilizirati. To je nekakva žuta boja, nijanse koje mogu biti tamnije i svjetlije, označavaju da je situacija praktično sasvim u redu. Dalje razmišljamo, narančasta boja. Narančasta boja urina obično uzrokuje viškom mokraćne kiseline u mokraći. Razlog može biti dehidracija ili problemi sa jetrom ili žučnim kanalom. Narančasti urin u boji također je uočen po slučajevima infekcije Citrobacterum. Lijekovi kao što su fenozipirin, fenofatelin, rimfaficin, vitamin B2, vitamin C, varfarin, lijekovi za Parkinsonovu bolest mogu potencirati da i vaša boja urina bude narančaste boje. Ako vodite računa, opasni simptomi mogu biti problemi sa jetrom i problemi sa samim mokraćnim sustavom ili pijenjem određene količine lijekova. Ukoliko išta od toga sumnjate, naravno da se morate posavjetovati sa vašim liječnikom. Dalje razmišljamo, smeđa boja. Ona se javlja često kod bolesti jetre, bolesti gornjeg dijela mokraćnog sustava, infekcije bubrega, malarije i određene vrste lijekova. Smeđi urin može biti znak teške dehidracije ili čak može značiti da patite od disfunkcije jetre. Problemi u gornjem mokraćnom sustavu mogu dovesti do urina smeđe boje. Isto tako to može biti zbog mioglobina ili hemoglobina. Određene vrste infekcija, specijalno bubrega, problemi sa jetrom i opet određene vrste lijekova mogu potencirati da imate urin smeđe boje. To je puno veća opasnost i iz te perspektive naravno da morate voditi računa što se zapravo događa pa da možete reagirati. Infekcije specijalno gornjih dijelova mokraćnog sustava, problemi sa jetrom, problemi sa bubrezima i problemi sa lijekovima mogu potencirati da imate smeđi urin. Dalje, kada razmišljate, boja crvene boje. Možemo reći hrana kao što su cikla, kupine, rabarbara može uzrokovati promjenu boje urina u bilo koju nijansu crvene ili narančaste. Isto tako boje koje se koriste u hrani. Lijekovi kao što su ibrufen, metardizon, kloropazim, antrakinon i slične vrste lijekova mogu uzrokovati ove probleme. Isto tako infekcije bubrega, infekcije mokraćnog sustava mogu biti uzrok da imate crvenu boju urina. To je isto prilično ponekad alarmantno, ali možda ponekad možete jednostavno pojesti hranu koja ima velike količine tog crvenog pigmenta u sebi, pa može biti ovog tipa problem. Međutim, opet govorimo o infekcijama bubrega, infekcijama mokraćnog sustava i pijenje itekako velike količine lijekova.
Crna boja urina ne bi trebao biti znak upozorenja ako ste nedavno jeli aloe veru, rabarbaru i recimo nekakve vrste bobica. Pigmenti iz našega tijela poput hemoglobina, melanina i mioglobina obično su odgovorni za crnu promjenu boje urina. Željezo koje se daje mišićima i drugi lijekovi mogu uzrokovati tamni urin, pogotovo crne boje. Isto tako trovanje bakrom, studije pokazuju da mogu uzrokovati ovog tipa vrste problema i vi nećete čak vjerovati da određeni broj osoba koji redovito značajno stavljaju recimo tamnije boje nijanse na samu kosu, dakle bojate kosu u nekakve boje, specijalnu crnu boju, da ona može kasnije ući u krvotok, pa da posljedice svega toga možete imati taman ili crne boje urina. To se često, zapravo jako rijetko i javlja i otrovi poput krezola i endosulfata također mogu proizvesti crni urin uzrokujući uništavanje crvenih krvnih stanica i drugoga tipa. I još bih vam htio nešto preporučiti o čemu izuzetno morate voditi računa. I ovo se događa u velikom broju osoba i povezane su sa izuzetno ozbiljnim bolestima. Prvo, jako morate voditi računa ukoliko imate bijeli ili mliječni urin. Upravo iz te perspektive govorimo da to nije dobar znak. Odmah razgovarajte sa svojim liječnikom, specijalno ukoliko imate infekcije mokraćnog sustava i još ukoliko je urin popraćen lošim mirisom. Prekomjerna količina minerala poput fosfata i kalcija može učiniti vaš urin mutnim. Previše proteina također može dovesti do mliječnog urina i određene vrste bolesti i to težeg oblika i bubrega i mokraćnog sustava i specijalno postoji jedna vrsta bolesti koja se naziva čilurija. Kada govorimo o ovoj vrsti bolesti, tu specijalno imamo problema sa samim limfnim sustavom. Možemo reći da je mliječna tekućina koja se naziva čajl je prisutna u samim crijevima. Možemo reći kada je limfni sustav oštećen ili ne radi kako treba, ova tekućina ne ostaje u krvi nego curi u druga mjesta, recimo bubrege i mokraćni sustav. Obično je uzrokovana infekcijom filarijazom, a može biti uzrok i neke druge vrste bolesti, druge vrste infekcija, o tome morate voditi računa. Dakle, mliječni urin ovoga tipa, morate apsolutno posjetiti vaše liječnike i zadnju stvar što ću vam preporučiti, biti će pjenušavi urin. To da kada mokrite pa se stvara velika količina pjene, to može prvo govoriti da imate probleme sa bubrezima, da imate prekomjernu razinu proteina u samoj krvi ili specijalno imate problema sa samim dijabetesom. Možemo reći, mokraćni sustav je sterilno okruženje, ali ponekad bakterije mogu pronaći svoj put unutra. Kako bakterije rastu i hrane se, oslobodit će razne plinove koji stvaraju mjehuriće, koji se nalaze u samoj mokraći. I ono što morate voditi računa, uz dijabetes, visoku razinu proteina, probleme sa bubrezima, infekcije mokraćnog sustava, bakterijama, virusima i gljivicama uzrokuju pjenušavi urin. To se često puta događa kod vas i o tome morate voditi računa. Opet kažem da potvrdite dijagnozu, da i kasnije pokušate liječiti na prirodan način. Kako vi, moji dragi gledatelji, ste primijetili možda u vašem urinu da ste bolesti od nekih bolesti drugog tipa, komentirajte naravno dole ispod video zapisa. Ukoliko želite da vas ja liječim od vaših bolesti i oboljenja na najbolji prirodni način, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona, dogovorite termine i ja ću se, drage volje, potruditi izliječiti vaša oboljenja. Ili posjetite moju novu internetsku stranicu, saznate puno više informacija o meni i mojoj praksi. I moji dragi gledatelji, moje svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, kako ćete liječiti probleme sa infekcijama mokraćnog sustava možete saznati u ovom video zapisu pored mene. Mislim da će pomoći velikom broju vas koji imate infekcije mokraćnog sustava pa imate problema i sa samim urinom. Hvala najljepše što me pratite me i dalje. Do druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.